Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. U doba korone vijesti počinjemo korona vijestima. U Hrvatskoj ima 234 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminule su 4 osobe. U Zagrebu je 49 novih slučajeva i iz grada su priznali da zbog korone itekako pate pacijenti koji nemaju veze s njom. Točno je da se ostali, preostali dio, dakle, somatske medicine, dakle, kardiološke bolesti, onkološke bolesti, na neki način u drugom planu. No, ono što je, što mi u gradu Zagrebu, mi dalje, dakle, preventivne programe sprovodimo i na način prilagođen, dakle, novim standardima. I druge zemlje imaju isti problem. Dakle, Velika Britanija pa i Njemačka, kontakt je sa liječnikom opće medicine, prvenstveno ide, dakle, elektronskim putem, ide telefonski, a sam kontakt je nešto što se ostavlja na neki način za sasvim selekcionirane i sigurne slučajeve. I vidite i sami da je danas daleko teže ući u bolnički sustav zbog opasnosti koji nosi moguća infekcija u bolničkom sustavu. Je li se zaista predsjednik s karakterom malo pogubio, provocira li namjerno s nekim svojim razlozima ili bombardiranjem želi skrenuti pozornost medija s biti afere Janaf, odnosno kluba? Ma tko će ga znati, danas su mu na meti, među ostalim bile aktivistice iz udruge Babe. Vi možete nazvati udrugu Babe i pričati što god hoćete. Usput bude rečeno, dakle, to je tako neukusan i neduhovit naziv za jednu žensku udrugu, da je zaista samo neko koji je samo dopadan može dati. Dakle, moja poruka gospođama iz Baba koje nisu Babe, mijenjajte ime i mijenjajte osobu koja već 10 godina galami u vaše ime. Ne čini vam dobro. Kritizirala vas je i Sabina Glasovac. Mislim, mi smo prijatelji godinama, ali Sabe je jedna od tih, ne. Želim je sve najbolje, ali kad je išla u Zadar za gradonačelnicu, rekao sam je, Sabe, ništa nema džabe. I dobila je 22% i mislim da će sljedeći put dobiti 25%. O tome mi govorimo. Dakle, rezultati, a ne refleksne reakcije nakon provokacija ljudi koji u stvari, te dvije gospođe jučer su tamo naprosto ometale ono misaoni tok procesa da se bavimo s bitnim stvarima. Usput da vam kažem, dakle, gospođa Orešković je rekla da se tamo okupljaju kriminalci i prostitutke. Pazite rječnika. Prvo, oni koji su bili tamo su već svi osuđeni, dakle, to su kriminalci, a žene, za sad ne znam ni za jednu ženu koja se tamo spominje, su prostitutke. Ja sam recimo tamo odlazio između 2017. i početka 2020. nekoliko puta. Na primjer, družio sam se tamo i upoznao Jagodu Bujić, znate ko je ona. Za nju ste čuli, za razliku od pravobraniteljice. To je poznata zagrebačka partijanerica u 88. danas 90. godini života, dvoja akademika, tri starija profesora sa ekonomije i tako. Dakle, i to su kriminalci i prostitutke. Što o izjavama predsjednika s karakterom, kako je glasio jedan od njegovih predizbornih slogana, misle naši sugrađani, saznajte u rubrici Glas Zagrepčana. Što mislite o izjavama nedavnim predsjednika Zorana Milanovića? Znate što, puno se moglo reći, ali ostaću suzdržana. Neću, to je njihov problem, ja imam svog dosta problema. A mislite li da je dobar način komunikacije? Ne, sram me je za to. Sram me je, imam puno godina i sram me je što tako se ponašaju jedan i drugi i treći i svi. Njih nije briga za malog čovjeka, nego evo. Pa svaki ima pravo na svoj govor, ali mislim da nije u redu. Zašto? Pa malo mi je onako, ne znam kako bi našla pravi izraz, ali baš nije mi za predsjednika baš onako lijepo da kaže, ali dobro. Pa htjeli smo predsjednika s karakterom i dobili smo predsjednika s karakterom. A dobro. Ništa posebno. Mislite li da je u redu ovakav način komunikacije njega sa svima ostalim? Mislim da da. Zašto? Mislim, pa zato, mislim, ima pravo reći svoje mišljenje. Ima dosta, kako bi rekao, momenata gdje je u pravu. Treba se konačno raditi na tome da se ovo razriješi. Jer činjenica je da u državi jako loše. Mislite li da je ovo dobra komunikacija?
Pa dobro, on je na svoj način kakav je. Ja mislim da vi to bolje znate, skoro nego ja. Iako ja nisam njegova opcija, da se razumijem, da možda će neki pomisliti, gledaj njega ljevičar, ja sam desničar. Ali vam podržavam se... neke ove stave, pogotovo ne može Plenković tvrdi da on nije ništa znao, da on nema pojma s tim. I dok se dio stanovnika na Črnomercu bori i prosvjeduje protiv tamošnjeg reciklažnog dvorišta, danas je pak na drugom dijelu grada u Šestinama jedno otvoreno, a prima 30 različitih vrsta otpada. Nažalost, mi smo dva reciklažna dvorišta morali ukinuti zbog izgradnje doma za starije i žičare u Gračinu i Markuševcu. Privremeno smo ga smjestili tu u Šestinama. Želim naglasiti da to nije otpad, nego to je mobilno reciklažno dvorište. Znači, nema mirisa, nema smrada, nema iskipavanja smeća, jer smo imali dosta u ovih dana pitanja i tako dalje. Znači, vidjeli ste da je to jako uredno. Mi smo to malo iznad groblja, znači da je malo to izolirano iz mjesta, dok ne napravimo izmjenu na skupštini da se može i na neki način privatne zemlje. Mi u Posavini na više nemamo gradske zemljišta, jer nam vrlo bitno da bi se u Markuševcu i Gračima napravilo još po svakom jednom, pa se nadamo do kraja godine da ćemo i u najvećem mjesnom odboru u gradu Zagrebu Markuševac napraviti reciklažno dvorište. Danas ih u gradu Zagrebu imamo ukupno 20. Kao što vidite, riječ je znači o mobilnom reciklažnom dvorištu i ukupna investicija je negdje oko 800.000 kuna. Te s tim zapravo pokrivamo zakonsku obvezu da imamo reciklažno dvorište u svim gradskim četvrtima, sad ih imamo malo i više. Našim starijim sugrađanima čestitamo njihov dan, Međunarodni dan starijih osoba. Ove godine im je puno teže zbog pandemije, no svojim čvrstim duhom i smirenošću mogu nam svima biti dobar primjer. Tradicionalno tim je povodom resorni gradski ured predstavio svoje mjere skrbi i zaštite naših umirovljenika. Povodom Međunarodnog dana starijih osoba, gradski čelnici predstavili su Zagrebačku strategiju za unapređenje života osoba starije životne dobi za razdoblje od 2020. do 2024. Trebamo stvoriti okruženje za starije osobe u kojem ćemo i mi sami jednog dana htjeti živjeti, istaknuli su iz resornog ureda. Iz tog razloga je ova strategija koja je podijeljena u šest važnih područja, znači od socijalne zaštite, zaštite zdravlja, ljudskih prava i sigurnosti, cjeloživotnog učenja za kojeg držimo da je izuzetno važno za naše starije sugrađane, organizacije civilnog društva i ono što ste vidjeli, provođenja slobodnog vremena koje je također važan. Iz tog razloga je nastala ova strategija sa tih šest područja, 30 mjera i preko 93 aktivnosti koje nastojimo i nastojaćemo provoditi. Ova 2020. godina izazovna je za sve, a posebno za naše starije sugrađane koji su znatno više ugroženi koronavirusom. Pritom treba istaknuti i problem demografije, to jest činjenice da je u Hrvatskoj ukupnoj populaciji sve veći udio starijih ljudi. Pitanje starosti je pitanje koje se dotiče ne samo sustava socijale ili zdravstva, već i gospodarstva i nemojmo zaboraviti da udio osoba starije životne dobi u ukupnoj populaciji raste. Ako se vratimo u 2001. godinu, negdje je bilo 14% osoba starije životne dobi, znači onih iznad 65 godina, 2011. već ih je 17, u 2018. brojimo preko 19%, a očekujući podatke u 2021. za pretpostaviti je da ćemo ići na preko 20 ili 21% osoba koji su iznad 65 godina. Provođenje mjera i ispunjavanje ciljeva spomenute strategije stvorit će se i preduvjeti za pristupanje Zagreba globalnoj mreži age-friendly gradova u sklopu Svjetske zdravstvene organizacije. Zamjenica gradonačelnika rekla je kako je skrb o starijim osobama prioritet gradske socijalne politike. Osluškujemo bilo i potrebe naših sugrađana i kontinuirano radimo na unapređenju kvalitete života naše najmudrije generacije. S upravo ovim ciljem Gradski ured za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom izradio je i ovaj važan strateški dokument Grada Zagreba. I ove godine održan je gerontološki tulum, 17. po redu, koji je zbog korone održan online.
Na toj e-manifestaciji nastupili su korisnici gradskih domova za starije osobe s plesnom ili rekreativnom točkom. Pripremili smo e-manifestaciju, kažem, u trendu vremena u kojem živimo, ali da pokažemo koliko su naši stariji sugrađani u trendu sa svim ovim tehnologijama i koliko koriste ove tehnologije kojima se i mi mlađi svakodnevno koristimo. Čestitku starijim građanima Zagreba uputio je i gradonačelnik. Slavimo ga 17. put po redu, Međunarodni dan starijih osoba, u specifičnim uvjetima COVID-a i pandemije, ovako online. Ali to ne znači da se ne posjetimo svega ono što ste napravili za ovaj grad, da vam se zahvalim od srca, jer ovaj grad ne bi izgledao ovako, da niste vi ugradili i utkali dio sebe u svaku poru ovoga grada. I dok se neki političari svađaju i rade predstave za javnost, obični ljudi muku muče sa životnim problemima. Pogotovo oni koji zbog potresa više ne žive u svojim domovima. U obnovu su uključeni mnogi stručnjaci, među ostalima i predsjednik Zagrebačkog društva arhitekata, te član stručnog savjeta za obnovu Zagreba, Tihomil Matković. Gospodine Matković, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav svim vašim gledateljima i gledateljicama. Jučer je održana prva sjednica stručnog savjeta. Je li to možda malo kasno? Neki komentiraju da je to moglo biti već mjesec dana nakon potresa. Pa, budimo iskreni i realni, ovaj tim ljudi, što više manje isti tim ljudi, se zapravo okuplja još od prvog dana nakon potresa. To je jedan set stručnjaka, ja sam evo arhitekt, ali jako puno građevinskih stručnjaka, sada i ekonomista i povjesničara umjetnosti i pravnika. I mislim da je to jedan koncept koji je jako dobar i koji može zapravo polučiti kvalitete. Mi smo od prvog dana neformalno zapravo radili kao takav savjet i koliko smo mogli utjecali na zakonodavca, kažem, u neformalnim okvirima, a i danas sad nastavljamo, evo jučer smo konstituirani kao savjet, ali naša uloga je nažalost samo savjetodavna, tako da evo koliko će nas htjeti uvažiti ministarstvo i vlada, toliko ćemo mi doprinijeti tom procesu. Upravo o tome i zanima, zapravo brojni građani komentiraju upravo koja je svrha ovog savjeta, što ćete donijeti, koji je taj program kojim idete zapravo u obnovu? Program mjera bi trebao biti jedan konkretni program kojim će se provoditi obnova. Tako ga je zakon definirao. On kroz nekakvih 9 točka koje su zakonom detaljno definirane mora reći gdje će se provoditi program, na koji način, koje papire recimo građani moraju dati da bi sudjelovali u toj obnovi i kako će se onda osigurati cijela ta organizacija te obnove. Mi smo dobili taj program mjera prije tjedan dana. Evo, u jednom kratkom roku do jučer smo trebali na neki način se pripremiti, ali dobili smo i narednih 5 dana da zapravo savjetujemo ministarstvo o promjenama. Evo, mi kao arhitekti smo vrlo detaljno to sagledali i dve su komponente koje su nama ključne, koje bi morali još doraditi, neovisno o tome što kroz cijeli taj program se još treba puno stvari doraditi. Ove dvije stvari koje su zapravo najbitnije su šta su to prioriteti programa. Za sada, kako piše u programu, prioriteti su javni objekti, odnosno vrtići, bolnice, dok mi smo s apsolutnog stajališta da prvo i osnovno treba osigurati da se stanovništvo zadrži u tim prostorima koji su jako pogođeni, Donji grad i podsjemenska zona, jer bez stanovništva nema niti tih javnih potreba. Ako ne osiguramo to, doći ćemo do onoga što ima London ili Pariz, gdje u Cityju, nakon što prođe radno vrijeme, nema više nikoga. Sad kad je COVID, nema ni cijeli dan nikoga. Onda kreću i neke devijacije prostorne i to sigurno nije dobro. Upravo u tom smjeru bih i nastavio naš razgovor. Naime, zakon o obnovi se dugo i čekao i izazvao je razne komentare, različita stajališta. Po vašem mišljenju i konto savjeta i konto zakona, što biste možda promijenili? Što vam se možda ne sviđa? Što bi se moglo popraviti, doraditi? Jasno nam je sada iz konačne varijante zakona da zapravo država i zakonodavac su odlučili doprinijeti u konstruktivnoj obnovi zgrada. Oko toga nema pogovora. Jasno je, 80% će država i grad, odnosno lokalne uprave, doprinijeti, 20% će dati ljudi. Međutim, to je samo pojačanje konstrukcije zgrade. Ono na što sigurno upućujemo i to cijelo vrijeme govorimo i voljeli bi da ipak država na neki način postane svjesna toga i to
prenese građanima je da mi moramo još neke stvari na tim zgradama popraviti. Znači, nije samo konstrukcija ta koja je kritična. Moramo razmišljati o tome šta ako se dogodi požar u toj zgradi, kako će ta zgrada reagirati. Da li možda možemo poboljšati pristupačnost toj zgradi? Da li se možda može dograditi dizalo negdje u toj zgradi? Da li se može ta zgrada unaprijediti da stvarno bude zgrada 21. stoljeća? To je kao objekt. To je jedna stvar, a druga stvar je da li se taj cijeli kvart može na neki način unaprijediti da se riješi kvalitetnije i parkiranje i promet i dućani i razne druge stvari koje se na jednom urbanističkom nivou mogu popraviti. Znači, to ovim zakonom nije predviđeno, ali nije ni isključeno. Što zato smatramo da ako ikako možemo doprinijeti, volili bi da se u programima mjera kojih će biti cijeli niz vjerovatno, ipak negdje ugradi i ta, pa čak i subvencija, da se pokrene, da se ide u cjelovitiju obnovu svakog objekta. Upravo je to bilo mišljenje struke posljednjih nekoliko mjeseci da, nažalost, u cijeloj ovoj situaciji evo prilike da se možda obnovi neka stara jezgra grada, da se malo doradi, da te neke kulturne i kultne strane Zagreba opet malo dotraju još duže, da budu malo bolje i kvalitetnije. Bez daljnjega imamo jednu količinu pojedinačno zaštićenih kulturnih dobara zgrada, to je 300-tinjak zgrada koje su takve kvalitete i one će se i ovim zakonom potpuno obnavljati. Međutim, onda imamo cijelu zonu zaštite, cijeli Donji grad, nekih 19.000 zgrada je zapravo u toj zoni, koje su pod povećalom, ajmo reći, službe za zaštitu spomenika i kulture, tako da te zgrade sigurno imaju određenu vrijednost, ali ne možda sama zgrada, možda je tu riječ o potezu ulice koji se treba čuvati. Trebamo sagledati pojedinačno zgrade i vidjeti gdje su ti prostori gdje možemo ići na unapređenje, jer zapravo jedan segment grada moramo unaprijediti. Mi ovako imamo problem sa stanovanjem u Donjem gradu, koje stanovništvo Donjeg grada je jako staro i tu pada cijelo vrijeme broj stanovnika. Mi moramo naći načina čak da u Donjem gradu osiguramo negdje stanove POS-a, tako da osiguramo zapravo pomlađivanje i novu kvalitetu tog prostora. Za sve, za cijelu ovu, cijeli period koji je ispred nas, treba nam jedno veliko financijsko zaleđe. Zato evo iščekujemo upravo ovaj fond. Kako će on pomoći, na koji način će regulirati cijeli proces? Fond će biti to jedno financijsko i administrativno tijelo koje će pratiti tu cijelu obnovu, iako će se sve stvari zapravo osmišljavati u ministarstvu. Evo, nadam se uz ozbiljan utjecaj i ovoga našega savjeta, ali to ćemo vidjeti kako će se razvijati. Znači, taj fond će skupljati sve te papire i pripremati tu obnovu. Neće to biti mali zadatak, ali ono što smo mi na neki način željeli da to jedno neovisno tijelo bude tijelo koje će i osmišljavati strateški i provoditi obnovu. Nažalost, evo, fond je ipak ispao samo taj koji je operativno tijelo koje provodi obnovu. Vidjet ćemo kroz vrijeme. Ne očekujem da je ovaj zakon zabetoniran sada i sad će do vijeka biti takav, tako da će vjerojatno to biti nekih promjena kroz vrijeme. Obnova neće biti brza i kratka, to je vjerojatno već svima jasno, jer evo, samo kažem uvijek primjer Dubrovnika i 40 godina već traje obnova, tako da, nažalost, to su te realnosti. Ja se nadam da ćemo čim prije uspjeti osigurati zapravo ovaj prostore za stanovanje ljudima koji su morali iseliti. Najveći problem zapravo i najveću buku dižu građani koji žive u stambenim zgradama, odnosno u stanovima u stambenim zgradama. Koji je zapravo plan za te stanovnike, za njihove stanove? Za te stanove je predviđena konstruktivna obnova, ponajviše konstruktivna obnova. Ti će stanovnici morat se prijaviti da sudjeluju u toj obnovi. Kažem, 7 stranica postoji papira koje će oni morat negdje prikupiti. Za sad to nije jednostavno. Evo, i na to malo radimo zajednički, ne bi li možda napravili to nekako životnijim i provedivijim, jer ovako kako za sad izgleda stvarno je dosta zahtjevno. Pravni stručnjaci jednostavno smatraju da bi moralo to biti na tom nivou odrađeno, ali ima tako, za jedno 2 mjeseca skupljanja papira za jednu dobru prijavu za sudjelovanje u obnovi. Nadamo se da će se to nekako bolje napraviti, ali najveći će problem biti vjerovatno vlasnički odnosi. O tome ćemo nekom drugom prilikom. Vama, gospodine Matković, hvala na gostovanju, na dolasku u studiju. Hvala vama. Ispred kuće u Gundulićevoj 29 u Zagrebu, u kojoj je živjela Lea Duč, hrvatska dječja zvijezda između dva rata, postavljen je kamen poticanja. Prvi je ispred kuće Lea Duč, naše dječje glumice židovskog podrijetla koja je umrla za vrijeme holokausta, ujedno najmlađe glumice Zagrebačkog hrvatskog narodnog kazališta. Okupili smo se danas kako bi postavili prvi Stolperstein u Zagrebu.
na mjesto gdje je stanovala mala židovska glumica Lea Deutsch, koja je odavde odvedena u logor, ali je umrla na putu u transportnom vagonu za Auschwitz. Cilj nam nije zbrajanje nepravdi, već ovaj čin ima edukativni karakter. Cilj je njegovati kulturu sjećanja, pogledati u prošlost da bismo mogli imati mirnu i bolju budućnost. No, to je jedan od sveukupno 20 kamena spoticanja koliko će ih se u Zagrebu postaviti. Raduje me da je prvo mjesto koje obilježavamo upravo ovo, gdje je stanovala mlada kazališna umjetnica Lea Deutsch. Tada 13-godišnjakinja kada je odvedena u koncentracijski logor Auschwitz. I naša želja iz židovske općine Zagreb bila je da Lea Deutsch bude prvo mjesto postavljanja kamena spoticanja, čija je bila članica, kao i svi ostali koji će biti kameni spoticaja, koji će biti postavljeni za žrtve nezavisne države Hrvatske. Kameni spoticanja postavljaju se kao znak sjećanja na žrtve holokausta, na strašne zločine prema nevinim ljudima i nužnosti ponovnog isticanja tolerancije kao uvjeta za miran i dostojanstven život. Zagreb se priključuje ostalim metropolama diljem Europe, u čije su nogostupe do sada ugrađene komemorativne ploče kao kameni spoticanja. Projektom je u 2020. godini u Zagrebu, kao što ste čuli, planirano postaviti 20 kamena spoticanja ispred kuća ljudi koji su u njima živjeli, stradali jer ih je režim odveo u smrt. Centar za promicanje tolerancije i očuvanje sjećanja na holokaust i židovska vjerska zajednica Bet Izrael uz podršku grada Zagreba postavljanjem ovih spomenika žele oživjeti uspomene na one koji su svoj život izgubili zbog tuđih ideala. Hoće li Dinamo osigurati nastup u skupini Europske lige, odlučit će utakmica protiv Estonske Flore koja u 19 sati počinje na Maksimirskom stadionu. Ispred stadiona se nalazi naša kolegica Biljana Starović koja će nam reći nešto više o ovom dvoboju i o tome tko nosi ulogu favorita. Biljana, čujemo li se? Tomislave, pozdrav tebe i svim našim gledateljima ovdje iz Maksimira. Ono što možemo reći je da Dinamo svakako favorit u ovoj utakmici, no momčadi su svjesni, kako i sam kapetan Arjen Ademi rekao, da nema unaprijed dobivenih utakmica i kako se status favorita mora pokazati na terenu. S obzirom da se igra samo jedna utakmica i ovih 90 minuta odlučuje o svemu, ulog je velik, Dinamo večeras mora pobijediti, žele li nastaviti ovo sezonski put u Europskoj ligi. Trener Zoran Mamić vjeruje u Dinamovu pobjedu, no istaknuo i kako treba respektirati protivnika. On na raspolaganju ima kompletnu momčad, nema jedino Marka Leškovića koji je već dulje vremena izvan stroja. U prvoj postavi trebao bi zaigrati i 18-godišnji branić Joško Gvardijel koji je prije nekoliko dana potpisao ugovor s njemačkim Bundesligašem Leipzigom, no dogovor između dva kluba jest da Gvardijel još neko vrijeme ostane na posudbi u modrom dresu. Što je još trener Zoran Mamić rekao o Gvardijelu, ali i kako ocjenjuje estonskog prvoligaša, poslušajte. Radi se o protivniku koji u svojoj ligi igra slično kao Dinamo u Hrvatskoj, dominantan je, zabija dosta golova, igraju ofenzivan nogomet. Naravno, ovo je ipak drugi nivo natjecanja i siguran sam da očekujemo drugačiju Floru Tallinn. U kojoj mjeri to ćemo vidjeti, koliko im mi dozvolimo. Ono što mogu reći o njima da su dosta taktički dobro obučeni, da poštivaju neke svoje zahtjeve koje imaju u igri, da su dobri u prekidima, da zabijaju puno golova iz prekida i da su to stvari na koje trebamo obratiti pažnju. Ja bi prije svega rekao da je Dinamo napravio fantastičan posao što se tiče transfera, odnosno dogovora između Leipziga i Dinama u vezi s Joška Gvardiola, da smo napravili fantastičan posao. Detalje ugovora ja mislim da niti je potrebno, niti ih treba iznositi. Joško ostaje Dinamov igrač do daljnjega, da li će to biti prvi mjesec ili sedmi mjesec, o tom potom. Ali Joško je registrirani igrač GNK Dinamo i tako će biti minimalno do sljedećeg prelaznog roka.
Joško svojom kvalitetom zaslužuje biti član Dinamove ekipe. Sutra, kad već pitate, će i igrati. Trener Flore, 33-godišnji Jurgen Hen, priznao je da je Dinamo favorit, no istaknuo je kako će njegova momčad dati sve od sebe i pokušati iskoristiti eventualne prilike kao jako oružje svojih igrača i istaknuo je kontre. No neće im biti lako s obzirom da u esenskoj momčadi neće biti njihovog najboljeg igrača Rauna Sapinena, koji je u utakmici trećeg pretkola Europske lige protiv malteške Florijane dobio crveni karton. Još ne znamo hoće li istrčati, ali moglo bi se dogoditi da večeras ovdje istrči Markus Pom, čiji je otac, ovo je sad jedan zanimljiv podatak, Mart Pom, branio za estonsku reprezentaciju 1995. godine, kada su na ovom istom stadionu igrali protiv Hrvatske kvalifikacije za Euro 1996. u Engleskoj. Vatreni su tada slavili 7-1, a tko će večeras slaviti u ovom hrvatsko-estonskom okršaju, znati ćemo nešto prije 21 sat, završili naravno ova utakmica unutar ovih 90 minuta. Moramo napomenuti da se utakmica igra bez prisustva gledatelja s obzirom na epidemiju koronavirusa i sve epidemiološke mjere. Također moramo napomenuti da utakmicu zadnjeg pretkola Europske lige večeras igra i Rijeka i to 20 sati protiv jednog ovako jačeg protivnika na papiru, Kopenhagena. Ždrijeb skupina Europske lige održat će se sutra u 13 sati, a evo mi se možemo nadati da će tamo biti i hrvatskih predstavnika. Ne znamo tko će pobijediti, ali jednako se tako vjerujemo kao i većina naših gledatelja. Nadamo da će Modri slaviti večeras na Maksimiru, a mi se nakon live javljanja naše kolegice Biljane vraćamo u studio i to s vijestima o vremenu. U ostatku dana suho uz slab jugozapadni vjetar, najviša temperatura Celzijevih stupnjeva, kasnije na večer ide dosta svježije, je prognoza relativno povoljna. U Zagrebu će biti djelomično sunčano uz povremeno više oblaka. Rijetko gdje je moguća koja kap kiše. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura od 9 do 13, a danju ćemo se ugrijati na 22 ili 23 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti relativno nepovoljna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Ostanite dalje uz program Z1 televizije. Hvala na pozornosti i doviđenja.